predavanje Miljenka Smokvine pod nazivom Muzealizacija baštine riječkog torpeda održano je 7. svibnja u kinu Vladimira Nazora u Malom Lošinju. Predavanje je započelo kratkim povijesnim podacima o tvornici torpeda u Rijeci. Sredinom 19. stoljeća grupa riječkih poduzetnika krenula je s inicijativom osnivanja nove moderne industrije ljevanja i obrade metala. Riječka je tvornica započela svoj život kao ljevaonica metala. Ubrajala se u najmoderniju industriju svog doba. Nakon 10 godina izumljen je i prvi svjetski torpedo, koji je slavu tvornice proširio diljem svijeta. Riječka tvornica torpeda 1870. godina svoju proizvodnju započela je širiti izvan Rijeke. Krajem 19. stoljeća potražnja za torpedima u svijetu je tako porasla da je riječki industrijalac R. Whitehead, glavni dioničar riječke tvornice, odlučio sagraditi tvornicu torpeda u svojoj rodnoj Engleskoj. Danas se u svijetu na nekoliko mjesta čuva baština iz riječke tvornice torpeda. U Italiji, Njemačkoj, Francuskoj, Rusiji, Mađarskoj, Engleskoj, Sjedinjenim Američkim Državama i u još mnogim državama, što se moglo vidjeti iz prezentacije. Torpedo je promijenio povijest ratovanja na moru, ali ne predstavlja samo oružje, već i vrhunac znanstvene i tehničke vještine. To je bila najrazvijenija tehnologija svog vremena. Profesor Miljenko Smokvina završio je predavanje zaključkom. Svijest o potrebi čuvanja industrijske baštine svakim danom postaje sve snažnija. Riječka industrija torpeda jedan je od najistaknutijih primjera ostataka slavne industrije na našem području, čije ostatke treba sačuvati i spasiti ono što se spasiti da.